Rat pismima, ali i uvredama na relaciji predsjednik Hrvatskog sabora Josip Leko i predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. A sve zato jer je predsjednica izrazila želju da sudjeluje na raspravi o arbitražnom postupku, što je saborski poslovnik ne dopušta. S ove pozicije Kolinda Grabar-Kitarović mogla promatrati današnju sjednicu Sabora. To je mjesto dodijelio predsjednik Sabora Josip Leko, koji je rekao da po poslovniku ne može sudjelovati na sjednici. Predsjednica nije ostala dužna, te je napomenula kako ne dopušta da joj se drže prodike. Hvala lijepa. Hvala lijepa. I ova rasprava podijelila je hrvatsku političku scenu. Uz predsjednicu su kao i uvijek njeni članovi stranke, dok ostali podržavaju predsjednika Sabora. Predsjednica Republike je vrlo angažirana, vrlo aktivna i sigurno izražavala i svoj stav zabrinutosti i ona bdije i nad ovakvim situacijama i zajedništvom. Treba joj čestitati na angažman. Meni je samo žao što predsjednica nije pročitala i shvatila da gdje može biti u Saboru i na koji način može participirati u radu Sabora. Mislim da je predsjednik Sabora uputio je na dobro mjesto. To što je ona uvrijeđena, mislim da je njezin problem, ali u kojem slučaju problem poslovnika. No uvredama ni tu nije bio kraj. Predsjednica je, aludirajući na Lekin dugogodišnji politički angažman, poručila kako je Hrvatskoj potrebna smjena generacija, što je također izazvalo podijeljene reakcije. Ali onda se naravno postavlja pitanje da li u politici vredi samo mladost ili vredi i mudrost. Zar ne bi bilo bolje da postoji kombinacija? Pa to i predsjednica uvažava izborom svojih savjetnika, gospodina Šeksa, gospodina Valentića, pokazuje da se ne oslanja samo na mladu generaciju i ljude koji su novi u politici, nego i na one koji imaju puno iskustva i znanja. Bilo da su mladi ili stari plasirali ta pisma u medije, njihov je sadržaj trebao ostati tamo gdje mu je mjesto, u kuverti. Marko Hadžur, N1 Zagreb.